ono što je specifičnost ove županije je da je ona sigurno kao županija najbogatija kulturnom baštinom. Ima tri lokaliteta upisana na UNESCO popis, ona ima nesrazmjerno u odnosu na druge županije veliki broj i gradova i općina, više od 55 jedinica lokalne samouprave. Ona je prostorno izrazito raspršena, pa evo i činjenica da je to jedina županija za područje koje mi imamo tri konzervatorska odjela svjedoči koliki je intenzitet i bogatstvo kulturne baštine. I mi smo svjesni da koliko god ulažemo zapravo nikad neće biti dovoljno, međutim zato moramo utvrditi prioritete i u skladu s mogućnostima određivati se i dalje ulagati i obnavljati kulturnu baštinu zbog njene vrijednosti u prvom redu, zbog važnosti za zajednicu, a onda i zbog velikih potencijala u privlačenju turista.